Ovdje smo sa svrhom. Ovdje smo sa svrhom. Svrhom da navijestimo Isusa Krista. Da objavimo Isusa i njegovo spasenje. I upravo naslov ove poruke je svrha života. Koja je naša svrha? Rekli smo već, prvo, da se što? Spasimo, to jest da se ujedinimo sa Bogom. Da se vratimo u zajedništvo sa našim Ocem. Amen. To je svrha svakog čovjeka. To je svrha, da se vrati Ocu. Da se vrati ono zajedništvo. Da se ujedini, da postane jedno, kao što Isus kaže u velikoj svećeničkoj molitvi. Da spoznamo Boga, zar nije to vječni život, spoznati Boga. Ta riječ je puno više samo spoznati mentalno, da je spoznati, ujediniti se s Bogom. Da njegova volja bude naša volja, njegove misli budu naše misli, da njegove želje budu naše želje. Jedno sa Bogom. Ko se združi s Gospodinom postaje jedan duh. Amen. I to je svrha. I svi koji smo povjerovali u Isusa Krista, svi koji smo ga pozvali u svoj život, što se dogodilo? Dogodilo se to duhovno ujedinjenje. Amen. Postali smo jedno sa njegovim duhom. Zamislite, sa vječnim duhom se naš duh pomiješao. Mislim, to je nevjerojatna stvar. I spasili smo se. Spasili smo se od vječne propasti. Spasili smo se. Od grijeha. Od smrti. Duhovne. Bog nas je uskrisio u duhu. Oživio nas je. Bili smo mrtvi, sad smo živi. I on je naš, postao naš ljubljeni Otac. Amen. Slavu Bogu. Naša svrha je završena. Ali, što? Bog ima svoje ovce i dalje u ovom svijetu koje trebamo dovesti k njemu. Amen. Bog voli sve ljude. Bog voli sve ljude i čitali smo, Bog želi da se svi spase. I da svi dođu do spoznaje istine. Bože želja da se svi ljudi spase. Bože želja da se svi ljudi. I zbog te želje, on je poslao svoga Isusa sina, Isusa Krista, da spasi svoga poslanika. Isus kaže sam da je on poslanik, da je on poslan od Oca. Vidjet ćemo sad stihove. I onda je, znamo sve što je činio, činio čudesa, ozdravljivao, oslobađao je, sve je činio, da spasi ljude i da otiđe na križ i da plati kaznu. I onda je treći dan uskrsnuo. Amen. I sad se vraćamo na onu našu svrhu. Zašto smo mi još onda ovdje? Zašto smo na zemlji ako smo se već ujedinili sa Bogom? Ako smo se spasili? Ako smo postali sa jedan? Zbog čega je crkva? Zbog čega je njegova ljubljeno dijete ovdje u ovom svijetu gdje je đavo, gdje su ljudi pokvareni, gdje su zli, gdje je bolest, gdje su ratovi, gdje nije dobro mjesto za njegovo dijete. Da li je to bilo dobro mjesto za njegovog sina, Isusa? Zbog čega je Isus napustio svoju slavu? Da spasi, da traži i da spasi izgubljeno. I zbog čega onda smo mi ovdje, na ovom mjestu gdje sigurno ćemo prolaziti kroz bol, smrt bližnjih, u ovom tijelu koje je podložno bolestima, tijelu koje je podložno tjeskomama, depresijama, strahovima, na ovom mjestu gdje normalno se boliš kada gledaš sve oko tebe, u ovom pokvarenom zlom svijetu, gdje su ljudi zli, gdje su ljudi pokvareni, zbog čega nas je Bog ovdje ostavio? Znate zbog čega? Zato Bog voli sve ljude. I mi često molimo Bože obliku Isusa u nama. Želimo biti poput Isusa. A Isus je napustio slavu Očevu, poslan od Boga da spasi izgubljeno. Da traži i da spasi izgubljeno. I upravo zbog toga je crkva ostala ovdje. Isus je molio, sjećate se veliku svećeničku molitvu, sad ćemo za čas pročitati. Nemoj ih uzeti sa svijeta, nego ih sačuvaj od zloga. Jer ja šaljem kao
što je Otac njega poslao, on je poslao svoju crkvu. Mene i tebe. Poslanje isto kao što imamo Isus. Amen. Isus više nije u ljudskom tijelu. On ima nebesko tijelo i on je u svakome od nas. Po svom Duhu Svetova. Amen. Ima dva tijela, bi se moglo reći. Tijelo koje je crkva njegova i uskrslo tijelo. Više nije ono u ljudskom tijelu, nego u nebeskom tijelu. I mi ćemo imati to nebesko tijelo. Bićemo baštinici iste baštine. Istog tijela. Haleluja. I zajedno ćemo se radovati. Robert je petak govorio i čitao. Da se radujemo sa njim. Amen. I on nas je ovdje ostavio. I on je namijenio za nas ono isto što je za sina. Da ćemo sa njim kraljevati. On je htio više sinova. Amen. I kao što je svog sina poslao da traži da spasi izgubljeno, tako je i svoju djecu ostavio ovdje da traži i da spasi ono što je izgubljeno. Luka 19.10. I ti si ovdje sa svrhom. Ti si ovdje sa svrhom. Tvoja svrha nije da duhovno uživaš. Tvoja svrha nije da materijalno uživaš ovdje. Tvoja svrha ovdje nije da socijalno uživaš. Da mentalno uživaš, da uživaš u znanju, u teolozi. Tvoja je svrha ovdje da tražiš i da spasiš izgubljeno. I da na bilo koji način podupireš to. Zato je bitno zajedništvo. O tome je Daniel govorio. Zato on smisli da zajedno smo na toj misiji, na tom poslanju da tražimo i da spasimo izgubljeno kao njegovo tijelo, kao njegova zaručnica, kao njegovi poslanici. Mi smo njegovi poslanici. Luka 19.10 za Isusa kaže da sin čovječi došao je da traži i da spasi što je izgubljeno. 1 Timoteju 1.15. Sigurna je riječ i zaslužuje punu vjeru. Krist Isus dođe na svijet da spasi grešnike. Da spasi grešnike. I onda kaže, od njih sam prvi ja postigao milosrđe. Upravo zato da na meni prvo je Krist Isus pokaže svoju strpljivost. Za primjer onima koji će vjerovati u njega da postignu život vječni. Kralju vjekova, besprtnom, nevidljivom, jedinom Bogu, čast i slava u vijeke vjekova. Da spasi grešnika. Amen. Da spasi grešnika. Ivan 10.36. U zadnjoj propovjedi koju sam propovjedao, smo govorili o Isusovoj službi. Ovo je samo malo podsjetnik. Da vidimo da je on poslan. Ivan 10.36. Eli, kako vi meni, koga posla i posveti Otac, velite huliš zato što rekoh sin sam Boži. Što? Posveti i posla. Zapamtite ovo. Posveti i posla. Posveti i posla. Govorili smo o svetosti, govorili smo o posvećenju. Rekli smo da je što svetost, da je Božja svetost ili Božja posvećenost, da je Bog, sama svetost znači da je nešto što je odvojeno za nešto i da je Bog potpuno odvojen od bilo kakvog zla i nesavršenosti. I tako, odvojen, to jest da je savršen i da nema u njemu nikakvog zla i nepravednosti. Potpuno savršen. I onda je Bog posvećivao svoj narod. Što znači posvećivao svoj narod? Izraelski narod je odvojio za sebe da bude njegov narod. Da bude narod koji njemu služi. Da bude odvojeni od ovoga svijeta. Od načina razmišljanja, od svega. Da bude njegova svojina, ali da služi svijetu. Čak je Abraham rekao, blagoslovit ću te da budeš blagoslov. Da svi narodi budu blagoslovljeni tobom. Izraelskom narodu kada je dao 10 zapovjedi je upravo rekao da
da bude svjetlo u narodu. Kada Isus došao u propovjed na gore, kome se on obraćao? Da li vjernicima? Ne. Obraćao se židovskom narodu i govorio, vi ste svjetlo svijeta. Do onda je izraelski narod trebao biti svjetlo ovoga svijeta. Ko da nisu razumjeli taj drugi dio poruke. Svojina. A opet poslani. Da budu svjetla. Da budu svjetla. I onda Isus došao i on je rekao, ja sam svjetlo svijeta. I onda je rekao za nas, vi ste svjetlo svijeta. Idemo pročitati dalje Ivan 17.14. Kaže, ja sam im predao riječ tvoju i svijet ih zamrzi, jer više ne pripadaju svijetu. Mi više ne pripadamo svijetu. Ovo nekad je teško razgraničiti, jesmo u svijetu, nismo u svijetu, pripadamo svijetu. Ovdje govori da ne pripadamo svijetu. Kao što ni ja ne pripadam svijetu. I sad kaže, ne molim te da ih digneš sa svijeta, već da ih očuvaš od zloga. Zbog čega? Idemo dalje. Oni ne pripadaju svijetu, mi ne pripadamo svijetu, ne trebamo ljubiti svijet, ne trebamo biti kao svijet, ne pripadamo svijetu. I onda kaže, kao što oni ne pripadaju svijetu, kao što ja ne pripadam svijetu. I onda kaže, posveti ih istinom, kaže, tvoja riječ je istina. I onda kaže, kao što si ti mene poslao u svijet i ja njih posla u svijet. Eto, ljudi, mnogi crkve ne razumiju. Mnogi razumiju posvećenju ili odvojenju za Boga, da nismo od ovog svijeta, se odvojimo od svijeta, od tog načina života, od tog načina razmišljanja, ali opet da smo, što piše ove, poslani u svijet. Da budemo svjetlo ovog svijeta. Isus kada je došao, on je bio posvećen za Boga, odvojen za Boga, ali sa svrhom i poslanjem. On nije otišao u neki samostan i tamo je proveo cijeli život i rekao, ja sam posvećen za Boga. Ja ću živjeti pravedno i sveto. On je živio pravedno i sveto bez jedne i jedine greške jer je bio u potpunosti posvećen. Potpuno posvećen. Ali upravo je bio posvećen, odvojen i imao je poslanje da spasi ono što je izgubljeno. Što ovdje govori? Da nismo od ovog svijeta, da trebamo ljubiti svijet, ali da smo poslani u svijet. Da smo poslani u svijet. Ja i ti smo poslani u svijet. Naravno, ima faza u tom životu kada duhovno smo slabi, onda se trebamo odvojiti možda u molitvu. Sam Isus je išao na goru i sklanjao se sa moću da bude odnos sa svojim ocem. I dao nam je primjer i nema ništa loše. Ja kažem, samostani su za duhovne slabiće. Ne za duhovne heroje, nego za duhovne slabiće. Koji trebaju duhovnu obnovu. I ima svrhu u tome. Jer Bog je rekao da nas šalje u svijet. A u svijetu nije ugodno. Lakše je tamo u samostanu. Ja kad sam bio što tu 5 dana meni, ja sam na raju na zemlji. I slava Bogu na tome, ja se idem obnoviti tamo, idem na duhovnu obnovu. Kako ti imaju katolička crkva, taj naziv, odličan je naziv. Idemo se duhovno obnoviti, duhovno slavi. Crkva u nedjelju je duhovna obnova. Svaka služba bi treba biti duhovna obnova, se duhovno obnoviti, da možemo biti svjetlo ovom svijetu, da možemo ispunjavati svrhu, da možemo navijestiti. Tamo je naše misijsko polje, u svijetu, na poslu, na vjenčanju. U kafiću, da? U obitelji, na roštilju, u sportu, na frizuri. A možeš dati frizerki iz CD ili knjižicu. Kod doktora, u bolnici, u zatvoru, idemo širiti, a? Bog nas je poslao u svijet.
Ponekad kad smo mlađi kršćani, dobro je ne ići u svijet prerano. Ja sam se krstio, možda znate moju priču, većina od vas. Ja sam se krstio, 6 mjeseca stari kršćanin, sila Božja, osjetio sam sve, prekrasno je bilo. I vi kažem, ja idemo doma s busom, sviramo, slavljenju. I meni je super kad sam u starije duhovne kršćane i pomazanje i sve. I ja vam, ja idem sad se dočiti van. Kad dođemo, zove me prijatelj, dođi tu na jednu pivu. Ja velim, ma idem ja na jednu pivu, jedna piva niš ne znači. Ja mu jemu poslije doći da sam se ja krstil. I ja otidem na jednu pivu. I došao sam tamo, došao sam neke cure, mene sram počeo biti, jer mislim da on sam. Sad se ja moram sidjeti curama još. I bila jedna, druga, treća i tako. I završio sam, da skratim priču, završio sam na stolu plešući bez majice. Prvi dan krštenja. Dok je moj stari čovjek bio sprovod mog starog čovjeka, nekak se podigao taj stari čovjek. I skrsnuo je. Moram ga često pokopavati. Zbog čega? Nisam još bio spreman. Amen. Nisam bio još spreman. Nemojte se zaletavati, krivo shvatite ovu. Ja nisam bio na 10-godišnjici maturi, Ivana je bila na 5-godišnjici maturi. Jer ja sam znao da još nisam spreman, da bi me moglo povleći, da ne budem svjetlo svijeta, nego budem kao svijet. Tako da morate znati to razgraničiti. Amen. Ali ne znači da negdje ne možete biti. Ovo su opasna mjesta. Za tebe opasna mjesta. Ja vem, ako si spreman da budeš disku svjedočen, odi u disku. Ako budeš se napio do 6 sati pil i te turao s ovima i pjeval da Bog da me voda odnijela, nemoj ići u disko. Jer ne možeš nikakve koristi, samo štetu napravili, sramotu za kraljestvo Bože. I onda Bog mora sve to ispravljati. Postoje rok svećen koji ide u sotonističke klubove. Oblečeni, tetovirani, izgleda ko sotonista. I onda svira i onda poče propovijedati evanđelje. Tučeju ga, bijaju ga, možda su ga ranili, ne znam sve što nisu. A mnoštvo ljudi su bili spašeni tamo. Ali probaj sad nekoga uzeti iz naše crkve i tamo ga pošalje, tamo bude bil bit. Ako nije od Boga poslan i pripremljen za to. Ja znam braću, propovjedni koji su završili zatvoru. Su bili pripremljeni za to. Nemojmo se zaletavati. Bog nam daje misijsko polje. Ja nisam spreman da idem u muslimansku zemlju i da idem tam svjedočiti. A kako me Bog pozove, Bog bude me opremil, pripremil i dao mi snagu. I dao će mi milost za to. Svakom danom je njegova milost. Ja sam čitao knjigu od brata Juna, ja bi se zanijekao, valjda Isuse, u struju kad ga stepaju. Ja nemam za to snagu i plaćam se pred Bogom. Kak sam slabi, jer znam da nemam za to snagu. I onda je Bog veli, pa dobro, pa misli toj situaciji. Pa nisam. Pa kad će ti onda snaga za tu situaciju? Pa ne treba mi. Pa imaš snagu za ovo, kad tu sad imam. Onda, pa nije to, htio mi objasniti, nije to njegova snaga, jer to je bila Božja snaga, ne vam prošao. Amen. Ali nemojme se zaletavati u ono što nas Bog nije pozvao. Bog nas priprema, Bog nas testira, Bog nas kuša. Da mi, on zna što mi možemo podnijeti. Ali Bog donesi kušu da pokaže nama da mi još nismo spremni za neke stvari. I da ne bremo još nositi neke stvari. Ili da vidi drugi koji nas možda gural da uđemo u te stvari. Bog zna. I sva sreća da je on u kontroli i da on gradi svoju crkvu. Amen. I da mi možemo fulati i prerano otići i prekasno, ali on sve to na kraju izvede na dobro. On je poslao svoje učenike. On je poslao svoje učenike da idu i da propovijedaju radosnu vijest. Rekao im je u velikom poslanju, idite po svom svijetu i propovijedajte radosnu vijest. I onda u dijelima apostolskima, ako možemo čitati tamo prvo poglavlje, rekao, primit ćete silu pošto Duh Sveti dođe na vas, pa ćete biti svjedoci u Jeruzalemu. I onda su oni slabi bili. Zatvorili su se u sobu i nema, kad si slab, nema druge stvari nego moliti. Ako te strah propovijedati, moli.
Zatvori se, odi na duhovnu obnovu, odredi si večer svako sat vremena samo s Bogom, molim da mi da silu i hrabrost da propovijedam evanđelje. I oni su to napravili, čekali su na tu silu, sila dođe dok čekamo na njega. Oni su čekali tako da su molili. Amen. Nisu čekali samo da su čekali, nego su molili. I onda su molili i ono drugo poglavlje, sila je došla na cijelu crkvu. I svi su izašli van i počeli su govoriti drugim jezicima. Amen. Šihore la ma sondere la ma sede. Koja je evangelizacija? Ja mi za prvi put i zadnji put u povijesti bila ta evangelizacija. Da su svi išli van, ne propovijedati, nego su govorili, ali to je bio znak u to vrijeme i počeli su govoriti u drugim jezicima. Ne znate što se dogodilo? Ljudi su dobili tumačenje i čuli su kako govore njihov jezik i slave Boga. I još nisu bili obraćeni, to je bio samo znak. Bog je pripremao srce kroz to. I onda je Petar stao i onu propovijed kratku gdje se 3000 ljudi, ako sam dobar broj rekao, obratilo. Amen. Posle molitve, posle pripremanja, posle najgoreg trenutka za crkvu. Raspršena je bila. Petar na svoju stranu. Toma uopće nije ni dolazio više. U strahu. A govorio mu da mora uskrsnuti. Odustali su već. I onda žene neke su čule poruku. To je vidjeli su anđela pa njega. I onda žene poslao do hrabe. I naravno oni su ženama vjerovali. I onda im se Isus objavio. Amen. Iscijelio Petra. Podigao Petra. Koji ga je izanjekao, koji je rekao da više nema on sa njim šta tražiti. Rekao, voliš me, pasi ovce moje. I onda drugo poglavlje. Vidimo kako je od drugog poglavlja, kako je prva crkva živjela za tu svrhu. I kako se današnja crkva u Hrvatskoj treba okrenuti opet na tu svrhu. Ne na ugodne zgrade, ne na ugodne propovjedi. Ljudi danas biraju ona crkva koja im je najugodnija, koja ima klimu, koja ima lepog pastora, koja dobro propovijeda i koja ima lepe tim za slavljenje i sve super i dođemo u nedjelju, malo se duhovno nahranimo, da primimo nešto i onda živimo cijeli tjedan van svrhe. Ugodan, malo kršćanski život. I onda kad počne se tresti, se ljudi počne, pa zbog čega se trese? Pa trese ti život jer ne vršiš svrhu koju ti Bog pozvao. Samo da nama bude ugodno. Zatvorimo se u svoje crkvice i onda smo bezopasni za đavola. I samo da mi sveto živimo do nekle, ne stvarno sveto, nije njima stvarno sveto kršćanina žive, nego ono koliko smije živjeti da Bog veli. Znate ono, dokud mogu ići, ne kak da bolje živiš, nego dokud mogu sa grijehom ili sa propustom ići da sam u nekoj kutici, da sam tu siguran. Pa za nas je za to Bog pozvao. Ili da živimo za svrhu, da izgubimo svoj život za evanđelje. Onda ćemo naći život. E kada živiš za svrhu svim svojim srcem, e onda živiš punim plućima. Onda je pomazanje u tvom životu, onda teče. Znate, onda sila te goni da propovijedaš. Ne možeš šutjeti, jer znaš da ljudi su izgubljeni. Pa prva crkva je znala da ljudima treba spasenje. Nisu se zatvorili, proučavali teološki stvari i razumijeli, nego Bog im je govorio i onda su davali, pisali su poslanice kratko i svakoj poslanici, ja mislim da Pavel govori o tome kako on živi za evanđelje, da živi za tu svrhu, da navijesti Isusa Krista. Nisam točno išao, ali ja mislim i vjerujem da u svakoj upravo poslanici negdje spomene. Da živi za to. I u dijelima apostolima oni automatski sila dolazi, bum, propovijedaju. I onda kaže da su svakodnevno po kućama propovijedali. Svakodnevno. U hram, idu na molitvu. Idu na molitvu. Oni znaju da molitvu idu na hram. Još nije mi obnovljen možda um do kraja. Ja ne znam zbog koje svrhe su išli, da li samo posvjedočiti ili moliti, da je hram ili Da se mi trebamo klanjati duhu istini, ali oni dalje idu tamo i dolazi do onoga jednoga i kaže mu ono, moli ih, prosi za novac, veli, ono što ti imamo, to ti dajemo, nisu mu dali novce nego iseljenje. I počeli propovijedati, tamo ih zatvorili. U četvrtom poglavlju, kad su napustili zatvori i optužbe koje su imali, što je bilo?
Zajednička molitva, 4. poglavlje. I kaže ona, moja jedna od najdražih molitva, veli, svi se napuniš na kraju te molite i svi počeše propovijati. U 4. poglavlju. Svi su počeli propovijati. Nije počeo Petar propovijati, nije počeo samo Ivan propovijati, 12 apostola, nego kaže svi počeše propovijati. Svi se napuniše i počeše propovijati. Evanđelje Isusa Krista. Daj da se po tom svetome slugu Isusu Hristu događaju čudesne znaci. Amen. To je njihova molitva bila. A? Daj da se. Zašto danas crkva to ne moli? A prva crkva je to mola. A što su prije toga molili? Nek neko pročita. Danas. Djela apostolska. 4. poglavlje. Molili su da ih posle hrabro i smjelo, da u hrabrosti i smjelosti, jer su znali da će doći otpor. Pa to govori prije, da su se zdigli i Herod i Pilat i svi, da trebaju hrabrost, da se doći. I onda opet su bili navještivani i opet su bili zatvoreni. U 5. poglavlju možete čitati. U 7. poglavlju idemo brzo. 7. poglavlju, ko je bio? Bio je đakon Stjepan, pun sile i duha svetoga. Propovjedao je možda jednu od svojih prvih propovjedi. I što je bilo? Na kraju su ga kamenovali. Umro je za svrhu. I danas mnoštvo ima ljudi koji umiraju za evanđelje Isusa Krista. U svijetu. Mi smo se tu na zapadu malo uljenili. Oni daju svoj život, a mi ne možemo potratiti svoj život za evanđelje. To je dati svoj život. I Stjepan je dao svoj život i Petar je dao svoj život. Samo je Petar dao svoj život dok je živio, a on je dao svoj život odmah na početku. Svoj život dati Bogu znači dati mu i sa smrću, a dati mu i da svoje vrijeme, svoju snagu, svoj novac, da on upotrebljava da se ljudi spase. E to je evanđelje Isusa Krista. Na to nas on poziva. Onda u 8. poglavlju, evo Filipa, evanđelista, isto propovijeda u Samariji. Mnoštvo ljudi se obrati. Kršteni. Onda isto kršteni, on je Etiopljan je bio kršteni. I vidimo Filipa kako živi za svrhu. U 9. pogledu dolazimo do jednog koji je bio stvarno revan i poslušan velikom poslanju. Koji je stvarno živio za tu svrhu. Ja ne znam da li neko više živio, ali u Bibliji je napisano. Tako da možemo vidjeti ono što je pisano u Bibliji, po Bibliji da on najviše živio. Možda je neko živio više od njega, ali nije zapisano u knjizi. Mi ne znamo to. Možda je Petar više. Ali ono što vidimo ovdje, što je ovdje zapisano, što je nama, on je stvarno živio za tu svrhu. Možemo 9. poglavlje otvoriti. Djela apostolska 9. poglavlje. Poziv Savla. Savla je proganjao kršćane, to je spavao. I onda mu se Isus objavljuje, Isus mu dolazi i on padao slijepi. I onda ga vozi u Damas, tamo gdje je trebao ići zatvarati kršćane. Slijep, Bog u viđenju dolazi do Ananije i daje mu da ide što? Propovijedati onome koji zatvara. Riskirati svoj život. Nada se na ranijem mjestu. Kaže u 10. pogledu, u Damasku biješe tada neki učenik, ne pastor, ne apostol, ne jedan od 12-orice, nego učenik Isusa Krista. Imenom Ananija, koga gospod u viđenju zove Ananija.
Evo me gospodine. Tako i vi kad nas pozove gospodin. Zdenko, imam posao za... Evo me! Ali onda ide drugi dio poruke. Evo me gospodine, odva se on. Ustani i ide. Super. Reći mu gospodin u ulicu koja se zove Prava, pa u Judinoj kući potraži čovjeka iz Tarza zvanog Savla. Zamislite sad da ste vi na mjestu Ananije. Moliš možda Boga. Bože upotrebi me. Bože upotrebi me. Ja vidim kako upotrebi naš Pavla. Petra on naš Pavla. Kako Ivana. Čujem za te heroje vjere. Bože upotrebi me. Bože evo Boga u molitvi. Viđenje. Haleluja. Evo me gospodine. Idi tamo i tamo. I onda kaže. U ulicu koja zove Prava po Judinoj kući potražim čovjeka iz Tarza zvanog Savla. On je upravo u molitvi. Savo uviđe nekog čovjeka ime Ananija kako uđe k njemu i položi ruke na njega da opet pogleda. I sad kaže, gospodine odvrati Ananija. Evo ga. Šta je trebao Ananija? Da gospodine idem. A što Ananija kaže? Odvrati Ananija, ja bih vjerojatno tak isto napravio. Od mnogih sam čuo za tog čovjeka koliko je zla nanio tvojim svetima Jeruzalemu. I ovdje ima, i ovdje, nije samo Jeruzalem, i ovdje ima vlast od glavara svećenih i da sveže u lance sve koji zazivljaju tvoje ime. Ali Bože, upotrebi me, ali ne baš tak. Ne baš da i moram ići svoje obitelji svjedočiti. Ili baš svoje susjedi, pa ne, pa ono svima rekla. I tako mi je počelo Isus Bogom. A ne one stare prijateljici, ove kad ona svi čuje, pa kad bude on, pa rojite mi možda napali. Ili da nekoga pozovim crkvu, a Bog mi stalo na srcu. I, Bože, ne samo to, ali upotrebi me Bože! Ja želim biti upotreba, želim tvoju silu. Možda molim za dar isceljenja. I on je bio prvi čovjek koga treba položiti ruke. A on se ne složi po glavu. Mogu ići na cestu, mogu ići tamo. A Boga zove da ide ovdje. I onda kaže, odvratimo gospodine, jer taj čovjek moje izabrano sredstvo da donese moje ime pred pogane i kraljeve i sinove Izraelove. Pokazat ću mu koliko je treba trpjeti za moje ime. Ode Ananija, uđe. Haleluja, ode Ananija. Ipak je bio poslušan. Amen. Bog mu je ovdje objasnio. Ja vidim da Bog mu je uz ovu riječ koju mu govorio da mu je podizao vjeru. Jer kroz riječ Božju dolazi vjera. Amen. Uvijek Bog govori kad nama nedostaje vjere. Amen. Čuje, mora donijeti radosnu vijest. Kraljeve, Izraela i pogane. Amen. A ja ću biti dio toga. Koji je Ananin plod bio? Jer pokazat ću mu koliko treba pretrpiti. Ode Ananija, uđe u spovjednu kuću i položi ruke na Savla te reče, brate Savle, već ga je nazvao, s kojom vjerom je došao, a? Pokazat ću mu koliko treba, gdje sam stao? Brate Savle, poslao me gospodin Isus, koji se ukazao na putu koji si išao, ovamo da progledaš i da se napuniš Duha Svetoga. I odmah uspadio s očiju nešto kao ljuske i on progleda, ustade i bi kršen. Na to uze hranu i vrati mu se snaga. A i treba i hranu, finu papa za snagu. I sad, tada provede neko vrijeme s učenicima u Damasku i odmah, ovdje se podcrtate, odmah počne propovijedati u sinagogama. Haleluja, nije čekao da ga Bog opremi. Još nije bio spreman da donese radosnu vijest pred kralja. Amen. Donjet će na kraju svoga života pred cara. Ono što tradicija govori crkva. Da je stavio pred carem. Rimskim carem.
Jer mu je rekao obećanje. On je čovjek izabran da donese moje ime pred kraljeve. Pred pogane i Izraelov narod. Ja ne znam koji Bog je odredio tvoje srce, pred kim trebaš donijeti. I on nije još mogao pred kralja donijeti. Ali što on? On je odmah počeo propovijedati evanđelje. Amen. Možda još nismo spremni za disko. Da u 3 sata propovijedamo evanđelje. Možda još nismo spremni da idemo u zatvor propovijedati. Možda još nismo spremni da propovijedamo negdje. Ali počnemo propovijedati ono što smo spremni. Možda svojim bližnjima, prijateljima, susjedima. Tamo gdje nas je Bog postavio. On je bio u Damasku i što je? Odmah je počeo propovijedati u Damasku. Dok nije došao progon njega i onda su ga izvlačili i onda je otišao u Jeruzalem. Od početka je odmah počeo vršiti poslaničku službu. Ja vjerujem da su prvi kršćani shvaćali važnost te poslaničke službe. Ne duhovnog uživanja, ne teologije. Ne super zajednice, da bismo si svi jako super. Nego za tu poslaničku službu. Nego tu poslaničku službu. Samo u Galačanima, poslije ćemo pročitati, znao je svoju svrhu, vele da još u majčinoj utrobi je Bog njega odvojio. Bog kroz njega čini ogromne stvari, iscijeljuje, uči, podiže crkve, propovijeda pogarima, žirovima. I u 16. poglavlju možemo dalje, bio tamo u Antiohiji, učitelj i prorok, vodio tu antiohijsku crkvu i onda kaže tamo da u 13. poglavlju Barnaba i Pavao kreću na put, na misiju. Bio jedno vrijeme u Jeruzalemu, preskočili smo jedan veliki dio njegovog života, bio jedno vrijeme u Tarzu, u njegovom rodnom gradu, i onda ga Barnaba uzima i dolazi u antiohijsku crkvu i tamo su starješine, vojitelji crkve. Kaže, kad su jednom javljali službu Božju, gospodin i postili Duh Sveti, reče, odvojite mi već Barnabu i Savla za dijelo koje sam im odredio. Tada, pošto su postili i molili, položiše ruke na njih, te ih pustiše. Ja ne znam koliko godina bibličari su dobro izračunali, negdje sam si ja to zapisao, ali mislim da tu ne. Koliko je trebalo godina da se do toga dođe. Tu je 2-3 poglavlja, ali bilo je možda više od 10 godina sigurno, 20 godina negdje, koliko je trajalo čekati da on uđe ono što ga je Bog poslao. Ali on nije besposlen bio do toga vremena. On je svjedočio. On je propovjedao. On je bio učitelj. On je vodio crkvu. Bio je prorok i učitelj, služio je u crkvi. Ali on je znao koje je njegovo poslanje. Da bude apostol Isusa Krista. Da ide i da podiže crkve. Da donese radosnu vijest. Da donese ime Božje pred kraljeve, židove i pogane. I onda 13. poglavlje on propovijeda na misiji sa Barnabom. U 16. u Filipima je zatvoren, dobiva mnoge udarce. U 21. poglavlju tako prolazi kroz sve krajeve i u Grčkoj je bio i današnjoj području Turske, Male Azije, podizao tamo crkve. Prošao je, možete si koji imate Bibliju, ja mislim čak da su tu ove kršćanska sadašnja, su njegovi putevi zacrtani negdje, ili sam u toj Bibliji ili nekoj drugoj imaju. Negdje sam to. Ne, je, tu su njegovi, točno. Na zadnjoj stranici Pavlovo prvo putovanje, Pavlovo drugo putovanje, Pavlovo treće i Pavlov put u Rim. Malo se to proučite, ko je sve prolazio. I po pismu vidite koje crkve je prolazio i gdje je podizao sve crkve. Čekao da ga Bog opremi za to djelo. U 21. pogledu zatvoren je u Jeruzalemu, odveden prije nego, mislim kada je bio zatvoren, prije nego je zatvoren bio prorok, mu dolazi i kaže bit će zavezan i zatvoren. I svi kaže joj, ma ne idi tamo, ali on je rekao ja moram ići tamo. Duh Sveti mi svjedoči za to. On je znao koja je njegova svrha.
I on je vidio ne nepriliku, ne, nego je vidio priliku. Priliku da ispuni ono što mu je Bog obećao da će ispuniti. On je vidio ne okove, ne glad, ne udarce, nego je vidio priliku da donese radosnu vijest pred kralja. Kao što mu je Bog obećao. Drugo ga je opremao. I je Pavo odmah došao poslije kada je Pavo ispunjen Duhom Svetim da ide pred kralja. Bog je pripremao. Kad su njegovi zatvori počeli? Ja? Možda je dulje pripremao nego Petra. 3 godine s Petrom je hodao. Pavo kaže negdje 14 godina je sigurno bio da nema od Tarza do Antiohijske crkve. I onda dolazi pred upravitelja Feliksa, onda prije toga dolazi pred kralja Agipa i onda što? Bio je rimski, kako je Bog u svojoj providnosti savršen. Scenari. Rimskog građanina je pozvao, znao je točno koga treba za taj posao da donese radosnu vijest. Točno je znao, točno i kada je tebe izabrao, točno zna za kada je tebe izabrao i za kada je pozvao. Rimskog građane i onda se već je mogao dobiti oslobađajuću presudu, ali se pozvao na cara. Pozvao se na cara. I onda na cara si se pozvao, pred cara ideš. I onda šta onda prolazi tamo brodolom oko Malte, ako se dobro sjećam. Prolazi taj brodolom, zaustavljaju se i kušnje. I malo ga primi strah, ali Bog mu se objavi i onda svima podiže vjeru. Jer zbog mene niko neće nastradati, jer ja moram doći pred cara. Ja moram doći u Rim. Ja moram doći u sjedište tog carstva. Amen. To je kao da danas vam neko kaže da trebate ići Obami svjedočiti. Danas je što lakše. Neki moraš mail poslati. Pa ako mu prošao kroz tajnu službu mail, još lakše nego Petar će spavao do mora biti zatvoreni sve. Koliko je danas nama lakše prenositi evanđelje. Ali koliko su oni bili vjerniji u tome. Koliko su oni bili vjerniji u tome. I onda možemo tamo 28. pročitati stih. Njegov dolazak, ne 28. stih, 28. poglavlje, 23. stih. Na kraju poslije Malte, tamo iscijeljenja se događaju, dolazi u Rim. I sad se razgovara sa Židovi, naravno Židovi su ga prvi dočekali, ali idemo mi na 23. stih. Na tomu urekoše jedan i jedan dan i dođeše k njemu u stan u još većem broju. On im je izlagao i svjedočio kraljevstvu Božjem i nastojao od rana jutra do kasne večeri da ih uvjeri o Isusu, polazeći od Mojsija zakona i proroka. Jedni povjerovaše njegovim riječima, a drugi ostaveše nevjerni. Da li je bio problem u Pavlu, u evanđelju, u radosnoj vijesti, u ljudima? Jedni su povjerovali, jedni nisu. On je bio zatvoren u kući, kućni zatvor je bio, to, tako da malo bolje znate. I onda kaže, jedni povjerovaše njegove riječima, drugi ostadeše nevjerni. Neslužni među sobom počeše se razlaziti pošto im Pavao reče još jednu riječ. Bilo ih je nešto više, počeli su se razilaziti. Zaista dobro je Duh Sveti kazao vašim ocima po proroku Izaje. Idi k ovom narodu i kaži mu, dobro ćete slušati, a ipak neće razumjeti. Dobro ćete gledati, a ipak nećete vidjeti. Jer je otvrdilo srce ovog naroda, postoje tvrd na ušima, a oči zatvori. Da očima jednom ne vidi, ušima ne čuje, srcem da ne razumije, da se ne obrati i da ga ne ozdravi. Tako primite do znanja da je ovo Božje spasenje poslano poganima i oni će ga prihvatiti. I u Rimu je nastala crkva i bila je najveća crkva u jednom periodu u carstvu u Rimu
iz nje je nastala, to jest Rimokatolička crkva. Ne možemo izbrisati povijest, ali možemo naučiti iz povijesti. Od 4. stoljeća u crkvu se uvukla politika. Car je ušao u crkvu. I više doktrine, dogme se nisu donosile po Duhu Svetome, nego po maču. Zato treba izbjegavati što više, da se upletemo sa državom. Jer kraljevstvo Božje je zasebno kraljevstvo. Amen. Ne trebamo potporu države, ne trebamo potporu ničega. Da se mi vratimo, o tome bi mogao pričati puno više. Bilo su 4 velika biskupa. Antiohijski, rimski, jeruzalemski i carigradski. To sam pozabio nekako. Čak Aleksandrija, ali dobro, nije bitno. Na kraju su ostali carigradski i rimski i onda je bilo odvojenje 1200. U 13. stoljeću je bilo razdvajanje između Rimokatoličke i pravoslavne crkve. A muslimani su došli na područje Jeruzalema, na područje Antiohije i Aleksandrije. I osvojili su. Zbog čega? To treba proučavati povijest i crkve i ovu povijest. Ali Bog je tamo u 16. stoljeću započeo reformaciju. I do te reformacije je i dalje bilo crkvi koje nisu bile dio Rimokatoličke crkve ili pravoslavne crkve, koje su bile slobodne ili neovisne crkve, i možete čitati o njima i Bogomili i Pavlini i razne ostale. I oni kako se zove. Dobro, nije bitno. I onda došla reformacija. I onda se počelo mijenjati crkva. Amen. I slava Bogu na tome da Bog je taj koji štiti svoju crkvu. I Bog je taj koji gradi svoju crkvu. I vrata pakla je neće dolaziti. Kao god je bila tamo u crkvi nekoliko stoljeća, Bog je jedan i Bog će ispuniti svoj plan sa svojom crkvom. Zaručit će se biti spremna na njegovom dolasku. I na 30. kaže stih, Pavo ostade pune 2 godine u svom iznajmljenom stanu. 2 godine bio iznajmljen stan, gdje je primao sve koji su njemu navraćali. I gdje je sasvim slobodno i bez prepreka propovjedao kraljevstvu Božjem, izlagao nauku o gospodinu Isusu Hristu. I tu završava pismo o njegovom poslanju. Još možemo čitati u poslanicama, ali ono što tradicija govori da on stvarno došao pred cara i da mu je propovjedao evanđelje, ali car nije prihvatio to evanđelje. Bilo je careva koji su posljednje koje su prihvatili, ali taj car pred kojeg je došao Pavao, kao što tradicija govori, nije prihvatio. Ali ono što u pismu vidimo, on je nastavio izlagati nauku o kraljevstvu Božjem i nauku o Isusu Kristu. 2 godine svakodnevno je. Stan mu je Bog providio, zamislite. I da je slobodno, bez prepreka propovijedao kraljevstvo Božje. A to je sve prošao do toga. I ono što tradicija kaže, da na kraju je on umro mučeničkom smrću. Živio je svrhu, umro je za tu uzvišenu svrhu. Svrhu sa vječnom vrijednosti. Ljudi moji, ova svrha o kojoj vam propovijedam ima vječnu vrijednost. Vječnu vrijednost. Ima najplemenitiji cilj da spasenje ljudske duše se vrati u zajedništvo sa Bogom. Najvažnije od svih svrha, planova, vizija, od bilo koji čovjek koji god si izmislio svrhu u svom životu, koji god predsjednik država za mir u svijetu, pa neće mir doći ako on ne dođe.
jer se ljudi ne obrate. Idemo otvoriti Galačanima sad, idemo vidjeti što je on pisao za svoju svrhu. Ovo smo čitali što je on proživljavao iz pogleda Luke, koji je napisao djela apostolska. Idemo sad malo vidjeti Pavlov dojam u svemu tome i kako je on vidio tu svrhu. Znači, ne samo da je Pavlo živio, na početku smo čitali Galačan 1.5, na početku smo čitali da su i ostali učenici, govorili smo da su ostali učenici živjeli za tu svrhu. Da su živjeli za taj cilj. Galačanima 1.5, 15. A kad odluči onaj koji mi izdvoji u utrobi majke moje i pozva svoje milošću da u meni objavi sina svoga, da ga propovijedam među poganima. Amen. Bog želi objaviti svog sina u tebe. Amen. Želi objaviti svog sina, da ljudi vidiju sina kad vidiju tebe. Zato je bitno posvećenje, zato je bitno da mi duhovno raste, da postanemo duhovno zreli. I onda što? Da objavi sina i da propovijeda. Ne samo da objavi, da propovijeda. Mi, ljudi će vidjeti Isusa u mene i spasit će se. Ne. Bog je rekao da trebamo propovijedati radosnost. Znači, govoriti radosnost. Pisati radosnost. Ako ne biš govoriti, napiši radosnost i daj nekomu u ruku. Snimi na internet, svoju poruku stavi na internet. Ne znam, ima toliko mogućnosti u današnje vrijeme za prijenos informacija. I kaže, ne posavjetovao se sa nijednim čovjekom, ne uzišao se Jeruzalem da vidim one koji su prije mene, a bili apostoli. Otišao sam u Arabiju i ponovno se vratio u Damask. Išao je vršiti. Bio je poslušan toj svrhi. Bio je poslušan tom velikom poslanju. Bio je poslušan poslaničkoj službi. I naravno je Bog uzdizao na duhovno i da je postao zreli i u ljubavi među braći i sve. Ali on je znao zbog čega je tu. Kao što je znao Petar, kao što je znao Ivan, Filip, Stjepan. A zato nije bilo teško trpjeti. A kad misliš da ti samo bude ugodno i svjetlo i ruže i da živiš u nekom miru i svjetlosti i dostojanstvu i onda dođe nevolja, onda normalno si još teže ti zbog čega je došla nevolja. I pitali smo zašto Bože nevolja. Pa ti mene voliš. Pa sve radiš što ti hoćeš, a sad nevolje i bolest i ovo i ono dolazi. Bog, samo što nas je ovdje ostavio u ovom svijetu, osudio nas je na bolest, na probleme i na smrt tjelesno ako ne dođe. Kao i svaki čovjek koji je ovdje. Samo, jer iako nas je ostavio, mi dalje imamo duhovne oaze sa njim. I dalje imamo, možemo imati u sebi onu radost i mir. Duboko u sebi. Iako možete skopati je u gornjem dijelu duše, u duboko u svojem duhu, imaš tu radost, imaš tu nadu, imaš taj mir. E, ovaj svijet nema. A u Isusnu kosu koji je ovaj svijet. To je isto kada Bog pošalje kršćanina u zatvor. Osudio ga je na nevolje. To nosi Isu možda goru muku od ovih ostalih zatvorenika. Ali on je s gospodinom. Amen. Zato Pavel veli, meni je bolje gore s gospodinom, za svakog od nas. Pa mi nismo se, mi se bojimo smrti. Jer tako tjelesno razmišljamo. Pa, smrt je najljepše što se može dogoditi. Pa ovdje nema više muke, nema više depresije, nema više boli, nema više izdaje, nema više teških dana, nema više vrućih hladnih, nema hladnih dana. Nije ti zima, nisi žedan, ni gladan, u njegovi si prisutnosti, blizini. Nema ono, mi je kao osjetimo dio neba, osjetimo ovdje. Bože, premio se. To je dio neba nam on daje, pokazuje od onoga. Pa zar onda da trčimo za ovim svjetskim bogatstvom, za ovim svjetskim užicima koje svijet može dati. Ili da živimo sin svojim srcem za svrhu Isusa Krista. Sin svojim srcem. Zbog te svrhe, kaže, mnogo je žrtvovao, mnogo je propatio. Ali znao je da ima vječnu vrijednost, vječnu slavu. Nema važnijeg posla ili poslanja toga da se ljudi spase.
Nema većega, nema većeg poslanja, nema većeg od toga da se ljudi spase. Nema veće radosti u tvom životu nego da se ljudi spase. Revolucionari su dali svoj život za ideologiju. Za njih je to bio najviše uzvišeni cilj. Ali koliko je ova svrha veća od toga? Koliko je ova svrha veća od toga? I Pavao je, sljedeću propovijed ćemo govoriti više o tome koliko je nevolja prolazio. Sad ćemo proći samo par stihova iz poslanice Korinčanima. 1 Korinčanima 6.408. Što je, do sad smo vidjeli u djelima apostolskima, što je on prolazio. 1 Korinčanima 6.4-8. Druga. Jer premjestili se. Ili se nakrivo neke zapisao. Druga. Slušajte ovo. 6.4. Naprotiv, preporučujemo same sebe u svemu kao Kristovi službenici velikom postojanošću u nevoljama, u nuždama. Ovdje se podcrtajte sve skobama. Pavo govori da se uvijek trebamo radovati. A kako sad on tjeskovan? Radovati je stav. To ne znači da se on uvijek osjećao neptiriće u svom želucu i svojoj duši i bio je radosan. Čak sam slušao sad jednoga mistika. Loren se zove. Kao da on uvijek u miru, uvijek u radosti i njega ništa ne može. Ma to nije evanđelje Isusa Krista. Pavo je bio u tjeskobama. Piše kad drugdje, Isus je bio u smrtnom strahu. Zar je ovaj Lorenz veći od Isusa? Kakve su to ludosti. No, većina ne znate, zna Danijela. Tjeskobama podcrtajte se. Znači imao je vanjske nevolje i unutarnje nevolje. U nuždama, raznim nuždama, ovdje možete svašta proširiti, u tjeskobama, pod udarcima, u tamnicama, u bunama, u naporima. Bio je umoran Pavao. Nije lebdio u nekoj nirvani da on uvijek ima snagu. Pa zar nije tata čitao da se Isus umorio kod onog zdenca? Pa Isus imao sve osjećaje. Od tuge, od tjeskobe, od straha, od žalosti. Isključivanje tih osjećaja u tvom životu, to su neki mistici pokušavali, ja sam čitao dosta mistika, sa nekim tehnikama, to je ludost. Jer Bog nas je stvorio upravo sa svim tim osjećajima. Samo te osjećaje te ne smije zarobiti. Jer mi ne živimo po osjećajima, već po vjeri. Ne kako se osjećam, ja ne idem u crkvu kako se osjećam, nego idem zato jer idem graditi njegovo kraljestvo. Nije mi uopće upitno. U tamnicama, u bunama, u naporima, u bdjenjima. Ne spavanje, bdjenje, napišite si, ne spavanje. Ja sam prije se molio, pa ja sad obožavam kad ne spavam. Jer mogu moliti. Najduže molim upravo kad onda kad ne bi ne spavati. I onda mi Bog stavlja na srce. I nisu to ugodne molitve. Boli me. Mislim o drugima, kako odlaze od Boga. Mega se plaćem. Težinu osjećam od drugih. I na kraju tih molitva dojde ipak radost. Možda 2-3 sata u noći. Kada ja ne zdignem se i ne deram se Ivani da ne bre spavat, nego u sebi molim. Jer ta noćna molitva ima opet svoju svrhu. Ne pustim CD do kraja i ometam nju dok ide na posao. Molim se u sebi. I plaćem za vas i za druge. Jer znam da je duhovna borba. A prije sam molio samo da i onda sam ganjao, sam i nisam zaspao. Sam bar iskoristio. Ako ne spavam, znam da spavam, ne spavam sa svrhom. U postovima, i onda kaže, čistoćom, znanjem, strpljivošću, dobrotom, duhom svetim, iskrenom ljubavlju, riječju istine, silom Božjom, oružjem pravedno za napad i obranu sa slavom i sramotom, sa zlim i dobrim glasom. Sa slavom i sramotom. A? Nije imao samo slavu. Imao sramotu. Bio sramoćen. Izdan.
progonjen sa zlim i dobar, dobar glas, dobro su govorili o njemu, a i loše su govorili o njemu. To nas sve čeka. Čini se da smo zavrnice, zapravo smo pošteni. Čini se da smo nepoznati, zapravo smo poznati. Čini se da umiremo, zapravo evo živimo. E to je život. Čini se da smo kažnjavani, a zapravo nismo ubijani. Čini se da smo žalosni, a zapravo smo uvijek veseli. Čini se da smo siromasi, zapravo smo oni koji mnogi obogaćuju. Čini se da smo ljudi bez ničega, zapravo smo oni koji posjedujemo sve. Sedmo poglavlje, peti stih. Doista, kada smo došli u Makedoniju, naše slabo ljudsko biće nije imalo nikakvog čega mira. A opet veli da imamo unutarnji mir. A? Naprotiv, u svakom pogledu bili u nevolji. Sad govori o kakvoj nevolji. Izvana i iznutra. Izvana su udarci, progonstva, zli glas, loši glas, a unutra, kaže, zemlje, strahove. Strahove je imao, Pavo je imao strahove. I ti se čudiš što imaš strah. Strah te ne smije zarobiti. Ali imat ćeš strahove. Doći će se, Vlatko je primio strah. Što je počeo? Ono što je naučeno ovdje. Zazivati ime Gospodnje. I što je došao? Glas Boži, ne boj se. Ja sam sa tobom. Ha, evo iskustva. Pavo se pobojao, znao da mora doći pred kralja, pobojao se, tamo nismo čitali. Došao mu je Bog, snađio je ohrabrio i rekao je stavi druge ohrabrio. Kad Bog tebe ohrabrio, ti ćeš druga ohrabriti. Iznutra, iznutra. Mi možda danas nemamo progon izvana u Hrvatskoj. Ali đavo ništa nije slabiji na ovom području nego je u Kini. Nit nas više štedi. Samo nas više napada iznutra. Nego one. One više izvana. Brat Jun je rekao da ovo što mi imamo progon su njemu gori nego ono što on ima tamo. Jer nije bio navčan kad je došao, kad su mu braća zabili nož u leđa. Kad su govorili protiv njega, da on izmišlja sve te stvari. Pa njemu to nemoguće bili, jer su oni tamo bili jedan uz druga suborci. Boga je bolan, zliralo mu je dušu. Zato te đavo ovdje te napada s kamenjima i sa zatvorom te napadate na strahovima, tjeskovama, brigama, sa svim mogućim unutarnjim psihičkim problemima ti hoće nametnuti. I još isto trebamo se boriti. Isto trebamo kad nam dođe tu stati se, slaviti i moliti kao da si u zatvoru. Možda nisi u zatvoru ovom, ali duh stavlja okove na tebe, demonski duh. Stani u molitvi i slavljenju. Već je kraj, to bi trebalo završiti, ali idemo pročitati. Imamo vremena. Korinčanima 11, 22, 29. Jesu li Hebreji? I ja sam. Jesu li Izraelci? I ja sam. Jesu li Abrahov potomci? I ja sam. Jesu li sluge Kristove? Sad govorim potpuno lud. Ja sam još više. I kaže, više sam se trudio, više bio u tamnicama, preko mjere bijen, često sam bio u smrtnoj pogibi, od Židova sam primio 5 puta do 39 udarca, 3 puta sam bio šiban, 1 put kamenovan, 3 put brodolom, doživio jednu noć i jedan dan proveo na dubokom moru, uopće ne znam kaj o temu govori, bio sam na čestim potivanjem, pogibio od rijeke, pogibio od razbojnika, pogibio od surenjaka, pogibio od pogana, pogibio od grada, u pogrebima od lažne braće, u trudu, u muci, u čestom nespavanju, u glađi, u žeđi, u zimi, glotinju, povr svega moje svakodnevne sletanje, brige, Pavo ima brige, a? Brige za sve crkve, tko je slabić, a da ja nisam slabić, tko se od druga navodi od grijeh da ja ne izgaram. E to je Pavlov život. 12.10. A on im je odgovori, dosta ti, to je o njegovom trnu, 7. I da se ne bi uzeholio zbog 12.7, da se ne bi uzeholio zbog obilja, stavljen mi je trnu tijelo, Sotonin poslanik, da me trajno muči da se ne uzeholim. Što ga trajno muči Sotonin poslanik, ja ne znam da li je to duševan, tjelesna, da li je to
bol, da li je to oslijepilo, ja ne znam, ali sotoni poslanik, onaj koji je isterivao, koje je sjena padala na ljude i ljudi bili isceljivani, on sad govori da mu je stavljen sotoni, da je tri put molio. E što mu je gospodin odgovorio? Dosta ti je moja milost, jer moja snaga savršeno se očituje u slabosti. Prema tome, vrlo ću se radije nego da tražimo oslobođenje. Nije li tražio oslobođenje? Ovo je ludost. Ovo je ludost. Hvaliti svojim slabostima da se na meni nastani snaga Kristova. Zato uživam u slabostima, u uvredama, u nevoljama, u progostima i u tjeskobama. Mi često zaboravimo tjeskobe. Drugi put, treći put sam pročitao tjeskobe. Jer mislimo, ok, Pavo je prolazio i u zatvoru i on ima unutarnji mir, iako ga je sve zvana bolilo. E, nije bilo tako. Mi imamo tjeskobe. Tri puta smo pročitali. Ili dva puta, ovo smo ostali zebnje. Jer kad god sam slab, onda sam jak. Čak je bio bolestan, on je isti koji činio čudesa, koji ozdravljaju, koji uskrisuju mrtve, u Galačanima 4.14. Pročitajte ovo, ljudi moji. Pa pismo ne laže. 4.14. Svoju kuću mene u mom bijednom stanju. Ovo je bio zdrav, iseljen, snažan, veli u bijednom stanju. Niste ni prezreli, ni odbacili, popljuvali, naprosto gledali ste me kao anđela Božjega, kao Isusa Krista. Gdje je ono vaše blaženstvo? A prije toga 13. stih. Znate mi da je bolest pružila priliku da sam vam prvi puta propovijedao radost. Svoju kušnju. Bolest naziva kušnjom. Zar se on brinuo da bude uvijek bolestan, da uvijek ima dovoljno za sve potrebe ispunjene, da ima blagoslov, da ima ovo, da ima ono. Zar se on brinuo? Pa što on rekao? Ma moja kušnja je pružila priliku da vam propovijedam radosnu vijest. Moja nevolja je pružila priliku. E to nije evanđelje koje škaklja uši vama. Nije. Škaklja me uči da vam kažem, bit će sve super i vi ćete biti bogati i iscijeljeni za svakoga života. E to ljudi hoće čuti. A to ja ne bih propovijedati. Jer to pismo ne kaže. Bog će na kraju sve to ispuniti. I unutar i nevoljama i kušnjama mi možemo imati oaze mira, radosti kad tu dođemo, kad nas Bog ispuni i poslano dati i prosperitet. Sve to stoji. A to naš fokus ne treba biti. U Izrael kaže kad naganješ bogatstvo, on ide kao orao leti od tebe bogatstvo. Usmjeriš i pogledaj njega, evo leti već kao ono i nikad ga nećeš prihvatiti. Zato Pavao kaže, mogu obilovati, ali mogu oskudijevati, sve mogu onom koje daje snagu. Ali uopće nije bitno, glavno da je evanđelje Isusa Krista. Da li obilujem? Super, hvala ti Bože, hvala ti na prosperitetu, daj mi da još više koristim to što obilujem za cijeli kraj, da pomognem braći, da ovo, ako ne obilujem, ako nemam, imam riječ i usta koji si stavio u mene, da propovijedam evanđelje Isusa Krista. Zbog toga si tu, i neka je prokleta svaka druga nauka koja je van toga, jer to nije evanđelje Isusa Krista, to nije evanđelje koje je Pavao propovijedao. On je propovijedao da se ljudi spase po Isusu Kristu. A za to je sve žrtvovao. Kaže, sve sam žrtvovao. Sve smatram blatom. Da je trku završio do kraja. Kaže, trku završio, vjeru sačuvao. Pripravljen mi je vijenac. Idem gospodinu. Zar ćemo mu doći mi na kraju života reći? Ili ćemo se lupati po glavi da smo trčali za stvarima koje nisu bile vječne vrijednosti? Lupat ćemo se po glavi kad dođemo pred Krista. Ja ću se lupat za propuštene prilike. Kad Bog pokaže koliko ljudi sam propustio i mogu se doćiti. Zbog nekih svojih ciljeva, briga, tjeskoba. I dalje će me Bog voljeti i utješiti. A oni koji će živjeti više za Krista i za radosnu vijest. Oni koji će živjeti svi svojim srcem, oni će se jače radovati. To je jedna od nagrada. Amen. Oni koji će jače patiti i koji će jače živjeti za tu svrhu, gore će biti nagrađeni. I znate što? To je pošteno. I neka budu.
I onaj koji je pretrpio više od mene, neka bude nagrađen više tamo. E to je pošteno. Ja se zalažem za to. Pa neka bude. Jer je pretrpio veću stvar za nagradu. Svi ćemo biti spašeni, svi ćemo imati radost, a neko će imati veću slavu i veću radost. Možda će biti bliže gospodinu, ja ne znam, ali nagrade su različite. Nemoj da se lupamo na kraju pred njim. Nego da kao Pavao kažemo, trku sam završio, vjeru sačuvao. Do kraja sam živio za tu svrhu. Do kraja sam živio za tu svrhu. Zato nije problem ostati u crkvi 10 minuta dulje. Da čujemo ovu poruku. Ja trebam čuti ovu poruku. Ja moram živjeti više za tu svrhu. Postaviti prioritete u svom životu. Sve ostale svrhe moraju pomagati ovu glavnu svrhu. Sve. Uspjeh u bilo kojem području mog života. Meni je bilo da se skoncentriram da gradim crkvu. Pa super je to, ali fokus je da ljudi budu spašeni, a ne da ja gradim crkvu. Ja gradim crkvu da ljudi budu spašeni. I vi gradimo zajedno crkvu da ljudi budu spašeni. Ne da mi imamo lijepu zajednicu sa lijepim prozorima, da se lijepi tim propovjeda, da se lijepa riječ govori i da čujete da bit će sve dobro, bit ćete blagoslovljeni. A bit ćete blagoslovljeni, jer već jeste blagoslovljeni. Jeste njegova djeca. Zar Isus nije bio blagoslovljeni? Pa bil je blagoslovljen. Zar Marija nije bila blagoslovljena? Kaže, najblagoslovljena žena među svim ženama. Što je sve pretrpjela? Odmah kad je došlo, progon. Morali su bežati u Egipat. Da trudno na magarcu je putovala tamo. Blagoslovljena žena. Što je Pavlo rekao? Vidjet ćeš koliko ti je pretrpjeti za moje ime. Zbog toga je on loši otac i zato je tiran i želi da mi pretrpimo. Pa zbog čega? Vratimo se na ono. Zbog toga jer on voli ljude. I on želi da ti imaš isto srce. Kao što ima on. Kao što ima Isus. Da nam je stalo do ljudi koji idu u vječnu propast. A mi imamo riječ pomirenja. A šutimo. Ja šutim. Ja se kajem zbog toga. Pokrenimo se ljudi. Dođite doma, pokajte se sami, dođite pred Boga i preredite se cijeli život i svoje planove, misli, složite prioritete. A ovo je prioritet, da navijestimo radosno. Sve složi, tvoja služba možda ima službu tješenja. Ok, moja služba tješenja, ali što ona potpomaže? Pomaže da ljudi budu utješeni, da budu ohrabreni, da mogu propovijedati radosnu vijest. Ok, služba pastora, ja sam pastor, ok. Samo da budem pastor, da lijepo propovijedam i da govorim. Ne, da opremim što? Svete za dijelo službe. Tim za slavljenje, ok, super. Pomazanjemo, zbog čega? Ok, da slavim Boga, da uživam u njemu, da ljudi budu snaženi, da kuse silu, da prime silu. Slavim, ok, zbog čega slavim? A, slavljenje prepravljam put gospodinu, a? Kad mi slavimo, što se događa? Boži duh djeluje i topi ljudska srca koja su tvrda zemlja. Stvara od njih meku zemlju. Kada moliš, isto tako. Kao sam Epafra se borio u molitvama. Pa nije uvijek molitva ugodna. Ja sam mogao, ok, molio sam po sata, onda više mi nije bilo ugodno, onda sam prestao moliti. Pa sad mi je većinom da mi molitva nije ugodna. Kad stvarno počne zastupati, grlo me boli, dušim se. Zadnje vrijeme sam se počeo dušiti, kašljem, nema zraka. Ok, ako je to cijena koju trebam platiti. Ali znam zbog čega. Da ispunim svrhu. Jer Bog voli ljude i želi da se svi ljudi spase. I ti danas odlučuješ da li će živjeti mali kršćanski život u ovoj crkvici ili bilo kojoj crkvici i možda ti se ova crkvica ne sviđa jer propovijed je tak, imaš crkve koje ti govori o prosperitetu, imaš crkve koje ti govori o svetosti, slava Bogu na njima, možeš se njima pridružiti. Ali ovdje ja ću govoriti o ovoj poruci, o ovoj srci. Jer želim da kad dođeš pred njega, da ti kaže dobrodošao vjerni sluga. A da ja ne budem imao, kaj si to moj narod učio? Mogu još kakve tuši. Ali štetu mu i sebi napravili i vama. I svima. Ti danas odlučuješ da li će živjeti mali kršćanski život u crkvi, ispunjavati samo svoje duhovne potrebe
živjeti za užitak duševni, tjelesni, duhovni. I gledati minimum kako da ostaneš sa Bogom. Što Bogu i što smiju, a da Boga da ostanem sa Bogom. E pa zar smo zbog ovdje toga. Pa onda bolje da nas odmah uzme gore. Onda bolje da nas odmah uzme gore. Ili ćeš punim plućima, svom svojom željom, svom svojom snagom, svom svojom težnjom, svom svojom revnosti živjeti za svrhu koja je veća od bilo čega, koja ima vječnu vrijednost i koja ima najveći utjecaj na promjenu svijeta. Bog te poziva da mijenjaš svijet sa njim. A mi želimo živjeti za duhovni, materijalni užitak. Ili te Bog poziva da sa njim mijenjaš svijet. Da spašavaš duše od vječne propasti. Od paklene osude. Za to te Bog poziva. Za to poziva ovu crkvu. Ne da imamo veliku zgradu, ne da imamo dobar tim. To je sve super i sve to potpomaže ovoj jednoj svrhi. Da se ljudi spase. Da se ljudi spase. Isus je ljubio svijet. Otac je ljubio svijet i zato je poslao svoga sina. I mi trebamo voljeti svijet. Ne voljeti svijet. Nemojte me krivati, ne voljeti svijet one stvari koje su svijet, nego ljude koji su svijet. Koji idu u propast. Moramo imati istu želju. Kao što ima Otac. I nek naša molitva bude, neka tvoje misli budu moje misli. Neka tvoja volja bude moja volja. Neka tvoja želja bude moja želja. Amen. Bog te poziva u misiju. Bog te poziva u poslanje koje ima vječnu vrijednost. Koja tvoja stvar koju ti činiš sada, pita se, ima vječnu vrijednost? Posao, karijera. Ja ne velim da moramo ostaviti posao, evo ti ga krivo shvatiti ovdje. Ali što ti je prioritet? Ok, ja radim da zaradim, da mogu financirati kraljestvo Božje. Znaju koji su bliže, koliko odvajam za kraljestvo Božje. Ne da se ovdje hvalim. Sve što radimo treba usmjereno biti to jednom cilju. To ne znači da mu svi bili propojnici, hodali i živjeli od vjere da bi nam Bog providao novce. Bog je poslao neki u poslovni svijet da uspiju, da tamo proslave Boga. I da se doći poslovni ljudima. Neki je poslao da idu u zatvor. Ja znam ljude koji su bili u zatvoru, nepravedno osuđeni. Završili u zatvoru. I što su tam propojedali radosno mjesto? Ali ja sam i u poslovnom svijetu sa kravaticom. Ali to je samo lijepo izvana. Kogod je u tom svijetu zna koje su i tam kušnje, koje su tam probleme. Koja je to mišinerija kad te pregazi. Zato da imaš ti vremena lijepo 6-7 sati za Biblijom biti. A u poslovnom svijetu ti 12 sati radiš. Misija koja mijenja svijet. Bog te poziva u misiju koja ima vječne vrijednosti. Misija koja mijenja svijet. Misija koja mijenja ljudske sudbine. Ljudi hoću biti vatrogasci, hoću biti policajci da pomognu ljudima. Budu humanitarni. I pomognu im. Slava Bogu na svim tim službama, na humanitarnom sve. A šta je sa njihovom najbitnijom, sa njihovom dušom? A mi imamo riječ živoga Boga koja može spasiti svakog čovjeka. Misija koja spašava ljude od vječne propasti i nema veće misije od toga. Nema veće misije od toga. Zato i kada imaš službu, možda služba za djecu. Ok, to je tvoj Bog što ti je dao. A što je to? Već razmišljaš o one najveće svrsi. Kako da dijete usanim ono što je u mene? Kako da dijete kad jednog dana dođe, kad se mora odlučiti za Krista, da zbog moje nedjeljne škole se odluči to. Ili tim za slavljenje, tim za molitvu koju ćemo jednog dana imati. Da donese duhovni proboj. Da natopi ljudska srca koja su tvrda zemlja, da postane meka zemlja, da prihvate riječ. Dar tješenja, služba milosrđa. Svi darovi su za što? Za izgradnju crkve. A što je izgrađa? Kako raste crkva? Kako se građa? Tako da se ljudi spašavaju.
you. I to, ljudi moji, nek vam bude fokus. Isus je došao da traži da spasi izgubljeno. Isus je rekao Korinčanima da kada Pavlo kaže u Korinčanima da je primio od Gospodina, da kada uzimamo Gospodinu riječ, da navješćujemo njegovu smrt i da se sjećamo. Samo ovdje već dolaskom u crkvu ti navješćuješ. Ispunjavaš crkvu, navješćuješ, radost, pripremaš se za onaj poziv koji Bog ima za tebe. Da se stvari svrha, da se navijesti Isus Krist i njegovo spasenje. E to je svrha. Đakon je brinuo se oko stolovima, Stjepan kojeg su kamenovali. Nosio je hranu i piće. I brinuo se za udovice. A što je njegov fokus bio? Spasenje ljudi. Ovdje je baza, ovdje je učinio sve što je potrebno da crkve, da se ljudi stoviše spase kroz ovu crkvu. E to je cilj ove crkve. To je cilj moj, da se što više spase ljude. Da budu podučeni, da budu ohrabreni, da budu utješeni, da budu promijenjeni njihovi životi. Da budu svjetlo u svijetu. Da navijeste Isusa Krista. Da se Bog proslavi, da Boga vidu. Da Boga mogu vidjeti tvoj siromaštvo, a Boga vidu mogu vidjeti tvoj bogatstvo. I jedno i drugo može proslaviti Boga. U tvom siromaštvu i bolesti. Ja znam ljude koji su bolesni, znate i samo najpoznatije, koji nema ruku i nogu. Nik Vujčić. Da se Bog ne proslavlja više nego kroz mnoga bogatstva. Ali ima i ljudi koji su bogati. Caterpillar, koji, znate, tvornicu Caterpillar, kršćani, koji daje 90% svog prihoda daje za Božje kraljestvo. 10 sebi zadrži. I tih 10 je više vama nego sve crkve kad mi tu imamo. Bog se može proslaviti, Bog može koristiti i zatvor i da se vlasnik tebe postaje. Ali naš fokus treba biti evanđelje Isusa Krista. Kao što je Pavao bio. U svom siromaštvu i svojoj nevolji vidio priliku da navijesti radosnu vijest. U Rimu kada je imao svoj stan i kada je bez ikakve prepreke navještivao evanđelje i tu je vidio priliku. Zato je rekao, ja sam naučio sve. Mogu obilovati, mogu skrivati. Isto kao što kaže Filipijanima, ma glavno se propovijedaju evanđelje. Amen. Zato su sve druge crkve naši suborci. Ma čak i ako propovijedaju krivo, opet se ljudi spašavaju. Je to najbitnija stvar? Je, zato su naša braća. I zato ja molim za svaku crkvu da ide napad i da svaka crkva se raširi šatori. I molim da istina dođe i da ih oslobodi. Svi su oni naši suborci. Čak i one crkve u Amerike koje Prosperity Gospel govore, one legalistične crkve, i tam se spašavaju ljudi. I u Prosperity se spašavaju. I Bog sve to koristi za svoju svrhu. Ali kada imamo fokus i kada imamo cilj, onda je naš život i kada dođu nevolje, kada dođu problemi, puno lakše. I zato nemamo zaboraviti. Idemo uzeti Gospodnju večeru. Kada uzimamo Gospodnju večeru, posjetimo se zbog čega je Isus. Da tebe spasi. Haleluja. Ali da spasi tvog susjeda, da spasi tvoju obitelj, da spasi i kraljeve, i predsjednike, i Milanovića, i Josipovića, i Sanadera. Haleluja. I zato je rekao da molimo za sve ljude. I one koji su na vlasti. Teško je bilo za one koji na vlasti moliti. Pogotovo u ono vrijeme. A da smo sad u komunizmu i da smo mi progonjeni da sam vam ja zatvoreni. A Bog veli molite za Tita. Za one koji su na vlasti. Ljudi su bili u zatvoru za evanđelje. U doba komunizma. Ja znam pastore koji su završili. Nisu bili dugo, ali su završili u zatvoru. Zbog evanđelja. To nije bilo davno. Bilo prije 20 godina negdje. Po manje. Nije daleka prošlost, ljudi moji. Ko veli za 5 godina da ne mu zabranjeno evanđelje? Pa bo neko od nas u zatvoru. Mi smo subaštenci Kristovi. Amen. Kao što dijelimo muku, tako ćemo dijeliti slavu. Kako sad trpimo, tako ćemo jednog dana kraljevati. Nemoj zaboraviti da je kršćanstvo i kruna i križ. Sad je križ, ali jednog dana nosit ćeš krunu i kraljevat ćeš. Amen. Amen.
nikad nemoj zaboraviti, ovo je teška poruka, nikad nemoj zaboraviti da te Bog voli. Isusa je volio, je tako? Je Isusa volio, a što je Isus sve prošao? I onda je rekao, zar mislite ako su gospodara, kako neće njegove sluge? Amen. Budite blagoslovljeni i znam da je bilo dulje, ali vjerujem da je bilo potrebno.